Što se oporbi htjelo, to se oporbi snilo i ja im evo zahvaljujem što nam stalno pomažu, ali sada bez ironije. Da li je ekstra skretanje udesno poštivanje blaženog Alojzija Stepinca? Ja mislim da blaženog Alojzija Stepinca poštivaju praktički veliki dio hrvatskih građana bez obzira da li su vjernici. Da li je skretanje udesno artikuliranje Lex Perkovića, koji je u to vrijeme osramotio Republiku Hrvatsku pred cjelokupnom europskom javnošću i pred svim drugim državama. Znamo kako je bilo da onda ni kancelarka Merkel nije htjela doći vezano za ulazak Hrvatske u Europsku uniju. Da li je skretanje udesno borba za neradnu nedjelju, gdje 75% građana podržava to? Da li je skretanje udesno izglasavanje povijesnog zakona o hrvatskom jeziku koji brine ne samo o jeziku, nego o kulturi, o identitetu, o povijesti, o naciji, svemu onome što kroz stotine godina je bila težnja hrvatskoga naroda? Da li je skretanje udesno ako cijenimo i poštujemo ulogu prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana, koji je zajedno sa hrvatskim narodom i braniteljima stvorio današnju slobodnu, samostalnu i neovisnu Hrvatsku? Dakle, s jedne strane imamo politike koje su vrlo jasno zadane, kao i Hrvatska demokratska zajednica koja je i dalje na putu ideji doktora Franje Tuđmana, to je desni centar. S druge strane imamo dakle ovu radikalnu ljevicu, da ne ponavljam njihove parole koje smo čuli, zabrana rada strankama političkih neistomišljenika, uhićivanje, procesuiranje političkih neistomišljenika, sve ono što smatraju da je predsjednik Tuđman mafijaški bos, pa da mi trebamo svi goriti u paklu, dakle za svaki slučaj ako ne budemo uhićeni, onda nas čeka pakao. Prema tome, hrvatski jezik kretenski, nepodržavanje borbe Ukrajine za svoju slobodu, samostalnost i neovisnost, i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Upravo iz toga razloga samo oni pokazuju da su oni radikalna ljevica, ako je ovo za njih skretanje ekstra udesno.